Ja nisam ovdje fikus niti klupa. I sljedeći klub zastupnika bit će onaj SDSS-a u ime kojeg će govoriti poštovani zastupnik Boris Milošević. Izvolite. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane zastupnice i zastupnici. Prošli petak sam u saboru zapratio slobodne govore i iznenadio se količinom šovinizma koji je sa ove govornice recitiran kao da se radi o pjesmici. Prilike je zahvaljivano Bogu da Srba više nema, odnosno da ih ima onoliko koliko ih možemo podnijeti. O neprocjenjivom doprinosu Srba svakom aspektu hrvatskog društva bi mogao govoriti cijeli dan. Dakle, neprocjenjivo. Hrvatska ne bi bila danas takva kakva jest bez tog doprinosa, ali o tome ću drugom prilikom govoriti. Tema tog govora je bila i Srpska pravoslavna crkva koja se redovito uzima kao tema. Negira se njeno postojanje, proglašava se neprijateljskim njeno djelovanje, osporava se potpisani ugovor sa Vladom Republike Hrvatske, a taj ugovor koji je potpisan sa Vladom Republike Hrvatske je identičan sa ugovorima i drugih vjerskih zajednica. Identičan. I sa Islamskom zajednicom u Republici Hrvatskoj, i sa Evangeličkom crkvom u Republici Hrvatskoj, i sa reformiranom Kršćanskom crkvom u Republici Hrvatskoj, i sa Bugarskom pravoslavnom crkvom u Republici Hrvatskoj i Makedonskom pravoslavnom crkvom u Hrvatskoj, ali samo je Srpska pravoslavna crkva problem. Nasuprot tome se stalno zaziva Hrvatska pravoslavna crkva i njen arhijepiskop. Samo tko je arhijepiskop nepostojeće Hrvatske pravoslavne crkve? Da li je to Jelisej Lalatović, ekskomunicirani pravoslavni svećenik koji je doveden prije 10 godina od strane izvjesnog pokojnog Ive Matanovića, koji je u Zadru vidio priliku da bude na čelu neke crkve, ili je to Bonifacije, kako sam kaže da je arhijepiskop zagrebački i metropolit Hrvatske pravoslavne crkve, Bonifacije koji sam kaže da je Hrvat katolik, ali polaže pravo na Hrvate pravoslavce, ili je to bugarski državljanin Ivanov, kojeg je također doveo Matanović u Hrvatskoj, a koji tvrdi da je na njegovu inicijativu Sveti sinod Evropske pravoslavne crkve, patrijaha Germogena, patrijaha Hrvatske pravoslavne crkve za vrijeme NDH, proglasio svetim. On dakle ne vidi ništa loše u toj baštini Germogena za vrijeme NDH. Tijekom 42. pod pritiskom Njemačke, Pavelić pokušava ublažiti politiku prema Srbima i osniva Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Do tada su ustaše ubile više od 200 pravoslavnih svećenika, između ostalog i mitropolita Dabrobosanskog Petra Zimonjića i episkopa Gornjokarlovačkog, pa i mitropolita Zagrebačkog Dositeja, koji je zatočen i mučen i od tih posljedica je umro. Episkopi, dakle, ubijani i protjerani, svećenstvo ubijano, ostali su uspjeli pobjeći da se spasi. Na tim temeljima Germogen gradi s Pavelićem crkvu, koja se sad ovdje zaziva. Iskreno, teško mi je to razumjeti, stvarno teško mi je to razumjeti. Na kraju želim istaknuti da je prošli vikend obilježeno 100 godina od ujedinjenja lokalnih eparkija Pećke patrijašije u jedinstvenu Srpsku pravoslavnu crkvu u Sremskim Karlovcima. Ja bi patrijahu Porfiriju čestitao na tom velikom jubileju. Hvala. Sada ćemo se vratiti na našu točku s kojom smo započeli, pa će, oprostite samo sekundu, čini mi se da kolegica Orešković diže ruku, vjerojatno stanku želi. Izvolite. Zahvaljujem predsjedavatelju, tražim stanku u ime kluba Centar i Glas u trajanju od 10 minuta radi dodatnih konzultacija. Naime, želim upozoriti i Hrvatski sabor i medije, ali i čitavu javnost da je ovaj zakon još jedno kukavičje jaje u režiji HDZ-a s kojim se Plenković ismijava i antikorupcijskim mehanizmima, ali i hrvatskim građanima. U svojoj koruptivnoj vladavini Plenković je uspješno uništio sve antikorupcijske institucije i tijela. Stoga predstavljanje ovih izmjena s kojima se
traži skidanje imuniteta, odnosno omogućava skidanje imuniteta onim ministrima koji imaju kazneno djelo za koje je zapriječena kazna do 5 godina, može biti samo loš i nimalo smiješan vic. A još je smješnije što se to obrazlaže usklađivanjem s nekakvim međunarodnim standardima. Za početak, međunarodni demokratski standard kakav viđamo u normalnim državama bio bi taj da se za svakog koruptivnog ministra traži i provede momentalna smjena čim se afera objavi u medijima. A nadalje, ove izmjene koje se sada predlažu, koje obuhvaćaju i članak 23 važećeg zakona, vrhunac su političkog licemjerja. Naime, članak 23 i 24, kako su do sada glasili, dokaz su da je u donošenju zakona o Agrokoru čuvena Borg skupina u kojoj su bili važni ministri, pa i premijer sam, počinila teška koruptivna kaznena djela. I sve što je USKOK i DORH obrazložio kada je odbacivao kaznene prijave, bilo je pogrešno. I sve dok nećemo imati državno odvjetništvo koje će preotvoriti taj predmet, pokrenuti postupak, provesti istragu i podignuti optužnice protiv Andreja Plenkovića, Marića, Dalićke i drugih uključenih u Borg skupinu, ovaj zakon ne vrijedi ništa, treba ga poslati k vragu, a ne prihvatiti čak niti u prvom čitanju. Hvala. Kolegice Orešković, mi jesmo u Hrvatskom saboru i naravno svako ima slobodu izražavanja svojih misli i sve, ali trebamo jako dobro odvagati svaku misao i svaku tvrdnju, pogotovo kad inkriminiramo za kazneno djelo nekoga, jer vi bolje znate od mene, budući da ste pravnica, ako nekoga inkriminirate za kazneno djelo, onda morate ga zato i prijaviti na određenim organima ako imate spoznaje o tome da je neko učinio kazneno djelo. Prema tome, u protivnom, zapravo ste sudionik toga. Prema tome, predlažem da se klonimo takvih kvalifikacija. Sve se da reći, sve se može reći, ali važan je način na koji to kažemo. Imamo dvije povrede poslovnika. Prva je poštovanog zastupnika Habijana. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče. Povrijeđen je članak 238. odstupanje uobičajenog ponašanja u Hrvatskom saboru upravo zbog ovog što ste vi rekli, ali dopustite dakle da još jednu stvar kažem. Kolegica ovdje govorila o uništavanju institucija koje se bave borbom protiv korupcije od strane vlade. Pa kolegice Orešković, vi ste bili na čelu jedne takve institucije, presude vam padaju ovih dana ko po traci. Prema tome razmislite malo o svom ponašanju. Što ste vi radili dok ste bili na čelu tog tijela? Dobro, to nije bila povreda poslovnika, dobijate opomenu. Poštovana zastupnica Orešković je digla povredu poslovnika, u čem je povrijeđen poslovnik? Hvala, povrijeđen je članak 238, vrijeđenje saborske zastupnice, dragi i uvaženi predsjedavatelju. Vaš posao nije da vi meni docirate i da me učite što rade institucije, koga mogu ili ne mogu inkriminirati. Ovdje se radi o tome da su kaznene prijave postojale pa su neosnovano odbačene. Uostalom, što će nam bilo kakve kaznene prijave ako premijer telefonom nazove glavnu državnu odvjetnicu i kaže joj, zapravo zaprijeti i da nalog, nemoj mi hapsiti ministre Banožića i Beroša, a možda i neke Dobro. Druge. Dakle, to isto nije bila povreda poslovnika, a drugo, da vas nešto podučim ako to još niste shvatili, a očito niste. Ja ovdje nisam klupa, nisam ni fikus. Ja vodim sjednicu sabora. Itekako imam pravo reći što mislim i kad mislim, pogotovo ako nešto nije sukladno dignitetu ovog sabora, poslovniku ovog sabora, načinu ponašanja na koji bi se saborski zastupnici trebali ponašati. I to si dobro zapamtite. Ja nisam ovdje fikus niti klupa, nego ovaj čas predsjedam Hrvatskim saborom, najvišim tijelom koje su građani Hrvatske izabrali u ovoj zemlji.